Lijepi pozdrav, Damire, sedmi dan priprema iza vas. Kako ste zadovoljni odrađenim? Pa, moram priznati da smo vrlo zadovoljni. Mislim da je plan koji smo predvidjeli odrađen apsolutno u 100%-nom nekakvom omjeru. Nismo apsolutno ništa morali ni smanjivati ni dodavati, tako da hvala Bogu, ovih 7 dana nas je i vrijeme poslužilo. Obično je vrijeme to koje mijenja nekakve koncepcije treninga. Sve je bilo u redu i nadam se da će tako ostati ovih još sljedećih 4 dana. Na čemu ste najviše radili proteklih dana? Pa s obzirom da je vremena vrlo malo, ali opet da je krajem prošle sezone puno toga i štimalo, praktički nismo uvodili nekakve nove stvari, samo smo nastavili tamo gdje smo stali, još malo build-upa u ovom dijelu otvaranja igre i naravno u razdvajanju nekakvih zadataka obrane napada, još malo posložiti tu defanzivnu zonu u nekakvoj centrali u zadnjem bloku i isto tako tražiti nekakvu dubinu što se tiče faze napada. To su bile dvije stvari na kojima smo dali naglasak i po tome jašemo još tih 3-4 dana. Odlučili ste se za samo jednu pripremnu utakmicu. Je li to dovoljno? Pa gledajte, ovo nisu klasične pripreme. Naravno da je u klasičnim pripremama 4-5 ili 6-1 ide i nekakav slijed utakmica. S obzirom da smo mi akumulirali izuzetno veliki broj utakmica, pogotovo u zadnjih mjesec dana, nije bilo potrebe za nekakvim, nazovi, uigravanjem. Praktički je ta zadnja utakmica samo nekakav check-in same pripreme, više fizičke nego taktičke ili bilo kakve druge, i bit će to dovoljno definitivno. Prvi dvoboj je već 19. siječnja protiv Rijeke, jedan atipičan siječanj, pun raspored. Je, vrlo gusto na početku i zato kažem da je ovo samo nekakav nastavak one gužve koje smo imali u studenom i prosincu. Nije ni pauza bila tako velika, praktički su naši igrači odmarali svega 5 ili 6 dana, nakon toga odrađivali neke svoje individualne stvari koje su zadužili. Tako da kažem, i tu u tom dijelu nastavljamo gdje smo stali i u tempu kakvom smo stali. Druga je ovo godina u Rovinju, kako biste usporedili uvjete komparirajući s Turskom? Mislim da nema potrebe više ni za Turskom ni za Španjolskom. I sad smo u razgovorima sa ljudima Istre i ostalih u ovom dijelu Istre. Mislim da Istra ima fantastične uvjete. Možda fali još teren 2 ili 3. Ako ljudi u ovom dijelu naprave napora da se to izgradi, mislim da mogu biti jedan zavidan kamp ne samo za hrvatske klubove, nego i za sve europske klubove. Vi ste u Dinamo zaduženi za obranu koja je ove jeseni izgledala briljantno. Pa u početku je bilo izvjesnih problema, slagalo se to u hodu, drugačije nije ni moglo. U zadnjih 2 mjeseca je to izgledalo zbilja jako dobro, prvenstveno u onome dijelu Europe. I je veći naglasak na defanzivi, jer znamo da su to ipak momčadi koje su izuzetno jake i ne podcjenjujući Hrvatsku ligu, jače nego što nas to čeka u Hrvatskoj, pa je onda eventualno i rizik manji, ali isto tako i oprez. Mislim da smo to sve dobro odradili. Nadamo se da ćemo tako i nastaviti. Imate 4 vrhunska stopera na raspolaganju. To je Lauricen, to je Teofil Katrin, Perić i Guardiola. Kako uopće uparite dobitnu kombinaciju? Pa, slatke muke su uvijek dobro došle. Izuzetno dobro što imamo i po nogama ih dobro raspoređeni 2 i 2. Tako da apsolutno svaka kombinacija sa svakom će egzistirati i vrlo je to dobro, osobito u ovome što ste spomenuli ranije, u velikoj gustoći utakmica, da imamo jednu zavidnu i dobru rotaciju i praktički i sami kad bi se morali odlučiti za dvojicu, teško je staviti ruku u vatru, to su baš ta dva. Kod Branića je vrlo bitna komunikacija. Kako izgleda komunikacija kada su na terenu Moharami, Lauricen i Teofil Katrin sa Livakovićem na vratima? Pa, možda čak i bolje nego, opet su to trojica istog govornog područja. Sva trojica komuniciraju na engleskom. Zahtjeve čak i da u tom trenutku i livi pa i lijevi bek, bez obzira što je Hrvat, isto tako komuniciraju na engleskom, da smo onda opet svi ujednačeni. A opet moram reći da i Moha i Ras i Teo jako dobro love hrvatski i one nekakve osnovne riječi, nekakvih osnovnih 50-60 riječi je domaća zadaća. Čim dolaze u klub, dobivaju taj listić gdje moraju naučiti nekakve osnovne naredbe, napred, nazad, leđa, daj, idi. Tako da nema tu nekakve prevelike problema.
ne daj Bože da se nešto dogodi, onda ćemo reći da je bila greška u komunikaciji. Igračima je dosta narasla cijena na Transfermarktu, ali nekako je jako mirno ovaj prelazni period. Pa zimski period je inače malo mirniji, ne počinju se tu ni nekakve prevelike cijene, pa mi ne idemo u tom dijelu grlom u jagode. Ljetni je prelazni rok ipak življi, zanimljivije i već je na kraju krajeva izbor. Tako da je, i što se tiče dolazaka i odlazaka, on je uvijek aktivniji. Mi smo ove polusezone, s obzirom na rezultate i sve, bili zadovoljni rosterom i nema zbilja potrebe ga nešto previše mijenjati. Daleko je još ljeto, ali gledate li već nove igrače? Apsolutno. Je. Već imamo tu u fokusu nekakve 2-3 pozicije koje bi trebalo malo nadopuniti, nešto malo promijeniti, razmišljati o igračima koji eventualno odlaze, i tu smo aktivni i tražimo. Eto, s time ćemo i završiti. Hvala vam puno. Hvala vam.